draga braćo i sestre, svake nedelje na božanstvenoj liturgiji slušamo riječ Božju, slušamo evanđelje, slušamo jedan odjeljak iz onih knjiga koje su još u Hristovo vrijeme ili neposredno poslije njega zapisali njegovi sledbenici i njegovi učenici. I svake nedelje crkva odabira jedno poglavlje iz evanđelja, jednu priču, poučnu priču ili jedan događaj iz Hristovog života koji stavlja pred nas na razmišljanje, na življenje i proživljavanje. Na neki način stavlja pred nas jednu temu, kao što pred jednog atletu se postavlja redovno neka vježba da bi mogao da postigne rezultate kojima teži. Tako i crkva postavlja svake nedelje jednu temu pred nas kao nekakvu duhovnu vježbu u duhovnoj atletici ili gimnastici. Današnja priča koju smo upravo čuli, koja govori o dijalogu između Hrista i jedne žene, jeste u stvari jedna vježba duhovna koja nam ukazuje o tome šta je to prava vjera i šta je to smirenje. Čuli smo u današnjoj priči kako Gospod odlazi u krajeve Tirske i Sidonske. Odlazi iz Judeje u zemlju Hanansku, koja je bila poznata po tome što su tamo živjeli ne oni koji vjeruju u jednoga Boga kao što su živjeli u Judeji, nego mnogobožci. Oni koji su priznavali više bogova i koji su prinosili žrtve raznim bogovima, čak i one najstrašnije krvne žrtve, prinoseći svoje bliske na žrtvu. U takvu sredinu odlazi Hristos, Sin Boga živoga, koji propovijeda da je Bog jedan. I nailazi na jednu ženu koja pripada Gospodu i govori mu, obraćamo se riječima, pomiluj me Gospode, sine Davidov, kćer moju mnogo muči đavo. Ova rečenica je vrlo interesantna iz više aspekata. Žena Hananejka koja proističe iz naroda mnogobožaca, koji ne poznaje jednoga Boga, prepoznaje u Hristu da je On istiniti Bog, Mesija, koga očekuje izabrani narod, pa mu se obraća riječima sine Davida, ispovjedajući time da iako je pripada mnogobožačkom narodu, u njoj postoji sjeme iskrene i prave i čiste vjere u jednoga Boga. Ali isto tako, ona kaže, Gospode, pomiluj me, kćer moju mnogo muči đavo. Pomiluj mene, jer kćer moju muči đavo. Vrlo interesantna rečenica koja nam ukazuje na to da kada imamo nekoga ko ima problem zdravstveni, pa ma bio on i psihički, to nije muka samo za onoga koji boluje, nego je itekako muka i za one koji se staraju o njemu. Dakle, ta žena prilazi sa vjerom Hristu, vjerom da je On Bog koji joj može pomoći, ostavlja iza sebe sve one bogove kojima se njen narod moli i kaže, pomiluj me Gospode, jer kćer moju mnogo muči đavo. Nakon toga čitamo kako Gospod ne odgovara ni riječi. Gospod ne odgovara na molitvu. Ovo je jedan vrlo strašan moment u ovoj priči. Strašno stanje, ili kako bi neko rekao, glasna tišina. Mnogi smo imali priliku da kada se molimo Gospodu, ne čujemo odgovor kakav očekujemo. Imamo osjećaj da Gospod ne čuje naše molitve i ne prima naše moljenje. To se dešava i sa ovom ženom. Na njene riječi, pomiluj me Gospode, Gospod ne odgovara mi riječi. Međutim, ona ne prestaje, ne odustaje od svoje molitve jer ne čuje riječi Gospodje.
i neprestano priziva Gospoda do te mjere da njegovi učenici i apostoli prilaze njemu i kažu: Gospode, otpusti je, jer ide i viče za nama. A on kaže: ja sam poslan samo izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. Još tvrđa riječ od ovog ćutanja. Gospod na prvu ruku govori da on neće pomoći ženi, jer je on poslan samo izraelskom narodu, narodu koji je Gospod izabrao da se iz njega rodi spasitelj. Međutim, ova priča se ne ograničava na ovoj rečenici. Taj spasitelj jeste izašao iz izabranog naroda, ali je poslan da spase čitav svijet, svakoga u njemu pojedinačno i sve zajedno. Zbog toga ova priča nastavlja dalje. Žena, čuvši riječi da je Gospod poslan samo izraelskom narodu, narodu kome ona ne pripada, ne odustaje od svoje molitve, nego pristupivši, pokloni mu se govoreći: Gospode, pomozi mi. Ovim svojim moljenjem ona nam pokazuje upornost, s jedne strane čvrstinu vjere, s druge strane upornost u molitvi i strajnost, ali i toplinu molitve. Ona se moli onim najtoplijim riječima: ne Gospode, daj mi ovo ili ono, nego Gospode, pomiluj me i smiluj se na mene. Poslije toga čujemo strašne riječi Gospoda: nije dobro uzeti hljeb od djece i baciti psima. Teško je u današnjem kontekstu razumjeti šta znači ove riječi, ali one ni manje ni više znače da ono što je Gospod namijenio izabranom narodu nije dobro dijeliti sa drugima. Vrlo teške i vrlo osuđujuće riječi. Gospod jedan narod ili jednu ženu upoređuje sa psima. On je mnogo teži i strašniji i oštriji i od prethodnog odgovora i od onog strašnog ćutanja njegovog. Međutim, Gospod ne obraća se ženi da bi odbacio, nego da bi iz nje izvukao ono što ona ima i da bi to bio primjer prisutnima, a to je njena vjera i njena upornost. U tom momentu ona nije pogođena, ona se ne osjeća odbačenom, što ne pripada izabranom narodu kome je Gospod došao. U njoj ne dejstvuje njen egoizam. Ona ne okreće leđa Gospodu koji je na izgled odbacuje i ne obraća pažnju na nju, nego kaže: da Gospode, nije dobro uzeti hljeb sa trpeze i baciti psima. Ali i psi jedu od mrva što padaju sa trpeze gospodara njihovih. Dakle, ovom rečenicom ona ispovjeda da ne traži ono što joj pripada, ili što pripada možda nekome drugome, već traži samo mrvice milosti Gospodnje. Traži da Gospod makar malo obrati pažnju na nju i na one kojima nije poslan, što u suštini i jeste poslanje Hristovo. Ovim svojim postupkom ona nam pokazuje izuzetno smirenje, da i u momentu kada Gospod naizgled ne čuje našu molitvu, ne odustaje, nego i dalje uporno priziva ime Božje. Smirenje nam pokazuje i vodi nas ka vjeri. S druge strane, vjera nas vodi ka smirenju. Vrlo lijepim riječima je to objasnio sveti Jovan Lestvičnik, koji kaže: nemoj reći da nisi ništa stekao ako u molitvi provodiš dosta vremena, a ne vidiš nikakvoga ploda. Dobitak je već to što se moliš. Kako bi ti veće blago i trebalo nego da se pripijaš uz Gospoda i živiš neprestano u jedinstvu s njim. Dakle, Gospodovom pričom želi da nam pokaže da naše stanje molitve treba da bude stanje našeg cjelokupnog života i onog momenta
kada Gospod odgovara na naše molitve i onog momenta kada Gospod naizgled ne odgovara na naše molitve. I to potvrđuje u ovoj priči posljednjom rečenicom koju smo čuli danas, koja u stvari jeste kruna čitavog ovog događaja. Sve se ovo zbiva da Gospod izvuče i pokaže na površinu suštinu bića žene koja mu se obraća, lik Boži koji je u njoj. Njenu, kao što sam rekao, vjeru i njeno smirenje koje je primjer prisutnim učenicima njegovim i ostalima, ali i nama danas ovdje. I kaže joj, o ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako hoćeš. I po svjedočenju evanđeliste Mateja, ozdravi kći njena od onoga časa. Dakle, i ovu priču nam danas crkva predlaže da je čujemo i da je protumačimo, da bismo imali vjeru kao što je imala ova žena Kananejka, da bismo imali upornost u molitvi, ali nada sve smirenje i poniznost, da onoga momenta kada nam se čini da je Gospod daleko od nas i da nas je ostavio, da znamo da već samo to što mu se mi obraćamo jeste i tekako prisustvo Božije u našem svijetu i jeste nešto što nas vodi do toga da će Gospod odgovoriti na naše molitve i čuti naša moljenja. Neka bi Gospod dao da na svaku našu molitvu svi mi čujemo redovno riječi Gospodnje, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako hoćeš.